Nakon što je program ruralnog razvoja Europska komisija vratila na doradu uz čak 377 zamjerki, Ministarstvo poljoprivrede 30. siječnja raspisalo je novi natječaj, ali samo za jednu od ukupno 15 potrebnih mjera vezanih uz preradu poljoprivrednih proizvoda i marketing. Osnovna zamjerka udruge OPG-ova Život izostanak je kvalitetne i pravovremene javne rasprave u pripremi programa koji je zbog toga toliko manjkav, pa samim tim još uvijek i upitan. Ima 377 primjedbi. Neke su vrlo, ajmo reći, teške i zahtjevne, neke su čisto tehničke prirode. Znači, trebamo se usredotočiti zajedno na ono kako smo radili taj program. Danas ćemo pokušati reći da taj program prvo nije bila napravljena dobra priprema, javna rasprava, da su poljoprivrednici direktno sudjelovali u njemu i da zato su se dogodile tolike greške. Ne? Tehničke stvari se vrlo lako poprave, ali ono što je krucijalno, sadržajno, to nas boli i te greške ne znam kako ćemo u kratkom roku ispraviti. Konkretno imate mjere koje se uopće ne uklapaju u neke direktive europske o vodama, o naturi, o konzistentnosti mjera. Niz je tu primjedbi i prekratko je materijal koji ima 720 stranica sažet u par rečenica. Mi kao udruga OPG-a pokušamo otvoriti dijalog, pokušamo uspostaviti suradnju sa ministarstvom, da oni jednostavno mogu prepoznati da smo i mi partneri, ne neprijatelji, nego partneri koji želimo ukazati zašto određene mjere nisu adekvatno odabrane, zašto je za znanje odvojeno samo 1%, kao što sam negdje već spomenuo, a ne više. A osnovni temeljni problem je edukacija naših poljoprivrednika, da bi oni mogli početi prihvaćati sve te mjere i sprovoditi ih na način koji Europska unija traži od nas. Manjkavosti u programu ruralnog razvoja uz loš rad ministarstva mogli bi čak dovesti u pitanje početak izvlačenja raspoloživog novca po većini točaka. Poljoprivrednici se uporno, ali zasad bezuspješno žale i na vremenski tjesnac u koji su uvučeni bez svoje krivice. Nažalost, mi možemo samo ukazati na činjenice. Izmjena, znači, po europskim uredbama samog programa ruralnog razvoja je opet proces. A nama se zaista može dogoditi da zbog loše sprovedenih nekih mjera ili nesprovođenih mjera ili nezadovoljavanje uvjeta možemo doći u poziciji da moramo ići u izmjenu konkretno čitavog programa ruralnog razvoja. Koliko bi to odgodilo uopće programa? To niko ne može reći. Može trajati mjesecima, može trajati godinu. Ne, vi znate da je to iznos od 330 milijuna eura koji je alociran za Hrvatsku za ruralni razvoj. 50 milijuna smo već i onako prebacili nakon te prve godine u prvi stup. Znači, to su sve problemi, realni, ostalo je 280 milijuna, ali koji opet moraju biti kvalitetno isprogramirani po svakoj mjeri, po svakoj djelatnosti operacije. Živimo u nadi. A mislim da je vrlo potrebno i nužno nešto podhitno učiniti za obiteljska poljoprivredna gospodarstva i ova sredstva iz ruralnog razvoja što su predviđena za Republiku Hrvatsku treba u što većem opsegu iskoristiti na jedan dobar ili odličan način. No, nama u udrugi obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava Hrvatske Život smeta i muči kako će naši poljoprivrednici koristiti ta sredstva koji su blokirani, a isto tako dobar dio naših obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, članova udruge, ima i velike kredite i da li će moći prvo povući sredstva iz banke da naprave ono što treba da bi u povratu dobili ova predviđena sredstva. Mislim da će biti problema i problema je već bilo, ta sredstva su već trebala biti u Hrvatskoj, da je Ministarstvo poljoprivrede na vrijeme kvalitetno odradilo svoj posao. Može li se što popraviti? Pa živimo u nadi, ali mislim da svaka popravak ima svoje posljedice, pa tako će vjerojatno nažalost imati i ovaj. Komentirajući najave iz vlade kako će se OPG-ove uključiti u krug subjekata za oprost dugova, Laslo kaže: nisam baš optimista, mislim da je puno štete napravila ova hrvatska vlada i Ministarstvo poljoprivrede upravo obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima i da nismo zajedno sa udrugom obiteljskih, sada udrugom blokiranih i obiteljske poljoprivredne gospodarstva zajedno reagirali. Smatram da nas ne bi obiteljska poljoprivredna gospodarstva zadužene u franku ili švicarcu ni uzeli u obzir da nas isto u jednopravan, ravnopravan sustav stave, znači da budemo zamrznuti švicarcem i mi potpomognuti. A što se tiče oprosta, mi u udrugi obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava ne inzistiramo nikakav oprost. Tražimo prolongiranje. Svi oni koji su blokirani na 4 pa više godina
bez kamate i da nema plaćanja ni glavnice, da im se pomogne nabaviti stoku, da bi te farme koje sada stoju prazne mogle profunkcionirati, a ne kako Jakovina tvrdi treba nove farme graditi. Ne treba graditi nove farme, treba samo ove koje postojeće su uspostaviti u sistem da funkcionira, jer u Hrvatskoj znamo odavno nema dovoljno mlijeka, nema dovoljno tovnih junadi, tovnih svinja, da je to veliki problem, da kapaciteti mesne i mliječne industrije sa 50% funkcioniraju, a kad bi poljoprivreda normalno funkcionirala, 100.000 ljudi bi se moglo zaposliti, a to je jedna brojka velika i tu bi onda porasla potrošnja. Ovako ja ne vjerujem brojkama koje govore da potrošnja raste, ne može potrošnja rasti u građana dok nisu zaposleni. A svaka oprost, to je djelomično funkcionira, a sutra dan isti oni ljudi, građani kojima je dug oprostit, oni se moraju zaduživati jer ne rade, nema je primanja od nikuda. Iz Hrvatske poljoprivredne komore i dalje podsjećaju poljoprivrednike da ne plaćaju naprijed institucijama kojim izrađuju projekte za apliciranje sve dok im projekti doista ne prođu i ne dobiju željena sredstva.